Ne znam kako da ovo uopće započnem. I guess. Pozdrav svima. Dobrodošli u drugi video. Danas idem na faks vježbat, tako da ću vas ponijeti sa sobom. To glupo zvuči, vas ponijeti sa sobom. Ponijet ću kameru sa sobom. Da, uglavnom idemo na faks, tamo ću vježbat, probat ću se snimit, skombat neki video od toga, ako bude super stavim ga na YouTube, ako ne, ne. A vidimo se tamo. Evo, došli smo na faks i sad sam spreman preskačati i skužio da bi mogli probati napraviti neku cool tranziciju. What's a mental block? So, the keys in the word, mental, what I'm saying is it's up here, and the best way that I found that we can get through mental blocks is change the way that you feel about a certain skill and change your sort of attitude towards it.
Nisam siguran koliko se vidi sad, vjerojatno ništa, ali zaboravio sam prije snimiti outro, tako da sad ću nešto smisliti na brzinu. Uglavnom, nešto klipova imam iz dvorane, nadam se da će vam se svidjeti. Hvala što ste gledali, slobodno stavite like, subscribe, šerajte